Ćao, draga moja. Više od 90% žena s kojima sam ikad razgovarala na temu partnerskih odnosa pada na jednoj te istoj stvari. Ovo je najveći izazov za sve žene, ali nije ni čudo da je tome tako jer je ovo priroda tako namjestila. Zato ako se sada pitaš kako si po Bogu mogla biti s nekim takvim kao što je tvoj bivši, posljednji i one prije njega, i one prije njega, i još one pokuše između. Nije čudo i nemoj se kriviti, samo preuzmi odgovornost. Radi se o tome da kada primaš muškarca u sebe, u snošaju, da tvoj mozak luči tolike količine oksitocina, hormona sreće, naročito za vrijeme orgazma, a oksitocin se povezuje sa svim oblicima ovisnosti, da se ti osjećaš kao ovisna o tom muškarcu s kojim si u seksualnom odnosu. Također vrlo važno je da vrat maternice, vaginalno refleksno područje koje odgovara srcu, pa tako kada si usnošaju s partnerom, on stimulira tvoje srce. Pa što ti možeš učiniti da bi stimulirala njegovo srce? Najbolje što možeš učiniti je da mu ne dozvoliš da on stimulira tvoje srce. Tako dugo, dok ti svojim djelima u dovoljno dugom periodu kontinuirano nije dokazao da je predan vašem odnosu. Muškarac koji to može, samo muškarac koji to može i ni jedan drugi neće imati dovoljno predanosti i neće imati kapacitet zapravo zavoljeti te i voljeti i čuvati vaš odnos, štititi ga, osim muškarca koji je kadar to izdržati. Ponovit ću, najbolja stvar koju možeš učiniti je da ne dozvoliš da on stimulira tvoje srce tako dugo dok nije zaista pokazao predanost odnosu. Ne znam koliko će mu trebati za to, ali pouzdano znam da ćeš ti znati kad je pravo vrijeme. To ćeš jednostavno znati. A da bi lakše izdržala ovaj period, na tebi je da se dobro pobrineš o sebi, o čemu sam govorila u posljednja tri videa koje ću ti tu također dati njihove linkove u opisu. Predlažem da ih poslušaš još jednom i da se počneš svjesno, odgovorno, drugačije brinuti o sebi, bolje nego ikad. I time postigneš jednu stabilnost, emocionalnu neovisnost i postaneš atraktivna partnerica, privlačna, meta za muškarca koji je spreman za predani partnerski odnos. Želim ti sretan novi početak. Vidimo se uskoro. Čuvaj se. Ćao.